Bože, gdje je, kako me je. Proložac Portal organizira veliki humanitarni koncert pod nazivom Proložac s ljubavlju. Koncert će se održati za udrugu Inicijativa Nova iz Zagreba koja pomaže najugroženijim obiteljima u Republici Hrvatskoj. Nastupaju Kristijan Rahimovski, Josip Ivančić, Ivo Amulić, Ale Nižetić, Žana Marilalić, Grupa Viva, Grupa Gabriel, Matko i Brane, Jesse Band, Grupa Centrifuga, Milan Terze, Miro Bojem, Tip Top, Barbari, Mirko Bura i Zoran Begić Zoka. Ulaz je 30 kuna, a koncert se održava 9. kolovoza s početkom u 21 sat na igralištu iza Doma kulture u Prološcu. Glavni organizator, Proložac Portal, su organizatori Dnevno.hr i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Proložac. Medijski pokrovitelj Radio Imotski.